Hvaljeni si Marija, kada daješ i kada daruješ, daješ li od svojega suviška u čemu obiluješ i čega možda čak imaš na pretek, znači što te neće na bilo koji način zaboljeti i nećeš to osjetiti, ili daruješ od onoga u čemu i samo skudjevaš, evo poput sirote udovice koja nam Isus stavlja za primjer, koja je darovala svoje posljednje novčiće i to je Bogu drago i to je Bogu milo. Jučer sam se vozio na naše polje jagoda, imao sam puno toga za napraviti i to prvo puštanje, navodnjavanje, posložiti sve na jagodama i jako puno posla, baš jako puno posla. Zatrpani smo trenutno sa poslom uz moj posao u Austriji. Evo, kao što sam rekao, uz jagode početkom ožujka je uvijek nekako najteže, zato treba jako puno toga napraviti u kratkom vremenu i to treba biti dobro. Evo, mi smo sad trenutno u situaciji da Karla treba roditi svakoga dana, svakoga trenutka, zapravo može roditi sad kroz nekoliko sati, iščekujemo našu malenu Klaricu, jedva čekamo da dođe u naš dom, u naše naručje. Ali evo, jako nam je zahtjevno, jako je intenzivno, imamo jako puno toga za napraviti i gdje god da se okrenemo, doslovno, da li je to kuća gdje treba non stop nešto počistiti, evo naših malih 6 anđela nam jako puno prilika daju za to da budemo marljivi i vrijedni, evo, što se tiče čišćenja, slaganja odjeće, slaganja njihovih ili naših ormara. Znači, jedan podrum ispod kuće trebao bih ga onako srediti, zato je trenutno u rasulu, drugi podrum ispod garaže gdje držim alate i sve su potrebno zapravo manje više za jagode, pa i sama garaža. I znači vremena trenutno nemamo niti malo da bi nam bio višak vremena, nego doslovno uskudjevamo u tome. I stalno hvatamo, lovimo te zaostatke, postavili smo našu obitelj kao prioritet i tako se odnosimo. I evo, tako da često puta pustim neke stvari koje ne smatram da su važnije od moje obitelji i onda se tu neka i nakuplja. Uglavnom, jučer se vozim na jagode i dolazim na dvorište od Karlinih roditelja, jer naše polje jagoda je odmah iza njihove kuće. I ugledam jednu gospođu koja je došla na kavu Karlinoj mami i mislim si u sebi onako prva pomisao, joj ne da mi se s njom razgovarati. A svaki put zapravo dok me sretne nisu to nekakvi dugi razgovori, svaki put se zadržim u kratkom razgovoru, uvijek kaže nešto lijepo za našu obitelj, za našu djecu i tako je bilo i jučer. Evo, to je bila moja prva reakcija, ona iskrena u srcu. Izađem van iz automobila, pozdravimo se normalno i onda je rekla kako vas je bilo lijepo vidjeti na križnom putu. Ovu nedjelju je bio križni put u našoj župi i evo, ja sam čitao drugu postaju koja je točno kapelica ispred njezine kuće. Ona boluje, u kolicima je, pa ne može biti, treba stalno nekoga ko bi joj mogao pomoći, ko bi mogao biti uz nju, pa nije toliko niti pokretna, niti toliko aktivna i pratila je križni put očito ispred svoje kuće i primijetila je kako su u jednom trenutku došla dječica do mene i kako su me onako spontano zagrlili i obgrlili, primili se za moje noge. Evo, taj prizor ju je dotaknuo. I na to sam ja rekao Bogu hvala i nakon toga je pitala kako je Karla, evo kako se nosimo trenutno sa našom situacijom, da li nam je teško, kad se treba roditi Klara. Evo, ja sam je to ukratko malo ispričao i odgovorio na njezine upite i mislio sam jednom trenu, rekao to je to, nikad idem sad raditi, ne. I nakon toga s njom je bila isto jedna mlađa ženska osoba u njezinom društvu koju ne poznam i ne znam tko je. Ona mi postavi pitanje, ali onako baš u tom pitanju sam prepoznao iskrenost i iskreno zanimanje, znači nikakvo propitkivanje iz nekakve znatiželje radi nekakvih krivih interesa i krivih pobuda, nego onako baš iskren upit, iskreno zanimanje. A pitala me kako je to biti otac, mogu te nešto pitati?
Rekao da, kako je to biti otac tako brojne obitelji, otac 6 djece, evo čekaš 7 dijete, kako izgleda vaš život, kako je unutar vaše obitelji. I na to sam je odgovorio da je prekrasno biti dio tako velike brojne obitelji, da je naša obitelj ispunjena radošću, ispunjena ljubavlju, da je u našoj obitelji stalno živo, da se stalno nešto događa. I rekao sam je da je često puta i teško, da je i sad jako teško, ali da nas upravo te poteškoće izgrađuju i evo, još nas više približavaju jedni drugima, ali da bi ja sada, da te poteškoće, da su one pozitivne, da su one dobre, da one mene izgrađuju i kao muža, a da bih sada jedno dijete, znači dok pogledam nekoliko godina unatrag, da bi sada samo jedno od njih, recimo, ne bih imao i maknuo iz mojega života, sada zapravo vidim koliko bi bio osiromašen, da ne postoji taj iznos, taj novac, niti bilo kako postignuće moje vlastito ili bilo čije drugo u mojemu životu koje može nadoknaditi prisustvo tog samo jednog djeteta u našem životu, tu radost i ljubav koju primamo kroz to dijete. I evo, to je stvarno nevjerojatno i baš je potrebno to pouzdanje. I tada sam je također rekao da je jako bitno da to ne može bez Boga i da je jednostavno Bog sastavni i zapravo najvažniji dio našega života i da preko njega sve primamo i da smo preko njega sve i primili i da nam on daje i daruje pouzdanje, da možemo tako živjeti, ne? I u jednom trenu je rekla da to kod nje nije tako, evo, da je njoj jako teško i da se za njom njezino dijete stalno dere, mama, da je to jako teško, jako zahtjevno, ne? Onda sam je pitao, rekao, koliko djece imaš? Odgovorila mi je, rekla je jedno dijete. Tad sam je rekao, znaš kaj, rekao, nemoj se ljutiti sad na mene, reći ti nešto iskreno, ne? Niti ne mislim da sam bolji od tebe, niti bilo što slično, čak da pače, djelomično sam i proživio tvoje iskustvo dok smo imali 2 djece, isto sam tako bio dosta usmjeren na sebe, ali to ti je zapravo samo sebičnost. Nisi možda tomu toliko niti ti kriva, koliko je zapravo cijeli svijet danas složen i funkcionira na način da radi od nas sebične ljude, izgrađuje sebičnost u nama, usmjerava nas jako puno na nas same, na to vlastito i konstantno ja. Rekao, vidiš, tebi to izaziva poteškoću i stvara nekakvu nelagodu i teško ti. Ja sam mislim sada koliko ljudi na ovome svijetu bi htjelo imati djecu, a ne može imati djecu. Koliko ljudi na ovom svijetu bi dalo sve na svijetu, sve bi mijenjali i sve bi darovali. Za to je jedno djetešce koje cijelo vrijeme trči za tobom, viješa se o tvoje noge, govoriti mama, tata. I kako to prekrasno. I onda je u jednom trenu baš onako vidjelo se da je to dotaknulo i rekla je da, upravo si. I na to sam je također još rekao i nadodao, gledaj, nemoj pasti u zamku da ono što je najvrijednije onako smatraš teretom i sada gradiš odnos sa tim djetetom, ne za 10 godina, ne za 15 godina. Možda to dijete za 15 godina neće više htjeti biti u odnosu s tobom. Ako sada u ovom vremenu nećete graditi vaš odnos, zajednički odnos koji ćeš ispuniti ljubavlju. I tu sam je naveo još jedan primjer, recimo kako su mene jako izgradila svjedočanstva drugih ljudi, ali svjedočanstva koja nisam uporno slušao i živio od njih, nego bih čuo, prepoznao ih kao istinu i stvarno sam to, zaključio sam da je to vrijedno, da je to dobro. Još u trenucima dok smo imali manje djece, dok smo imali 2 ili 3 djece, dok sam se ja borio sa tim da se prepustim, jer sam imao mali milion razloga za ne učiniti to. Svjedočanstva ljudi koji zapravo nikada nisu rekli da im je žao da su imali jedno dijete više, nego im je uvijek bilo žao da nisu imali djecu. Ili im je bilo žao da nisu imali još jedno dijete više. I to je bila ta bol s kojim su oni svjedočili, koje su to prenosili nama, je meni stvarno značila i ukazala mi na to da to je baš bitno i to neću moći nadoknaditi. I sada sam Bogu zahvalan na tome. I evo, recimo sada to je jedna jednostavna i konkretna situacija.
I da se mene pitalo, vjerujte mi, jučer mi se nije dalo niti govoriti, niti odgovarati na njihove upite, niti svjedočiti. Ali evo, tu situaciju i te ljude je jučer stavio Bog na moj put. I on je to želio, to je bila Božja volja. Svjestan sam toga, sada sam svjestan toga. I kako je bitno odazivati se Bogu i reći evo me, tada kada nas on pozove, ne kada meni odgovara ili kada tebi odgovara, nego kada nas Bog pozove, kada nemaš vremena. Kao što sam rekao na početku videa, vjerujte mi, doslovno, tih 10-15 minuta, znači toliko toga imam za napraviti, u takvom sam zaostatku, znači nemam niti mrvicu suviška u vremenu, znači oskudjevam na najjače, ali odazvao sam se. Evo, zato je stvarno vjerujem da je to bila Božja volja i dobro sam napravio. Ne znam kako i na koji način će to tu mladu djevojku dotaknuti ili hoće li ju dotaknuti. To Bog zna. On radi. Mi smo taj protočni kanal preko kojih Bog može djelovati i hoće djelovati ako želi, ako ljudi otvore svoja srca, no to je Božje, to je njegovo. Ali znam jedno, da sam ja nakon toga što sam to učinio, nakon što sam darovao ono što nemam, svoje vrijeme, bio ispunjen, radostan, da sam na Jagodama uspio sve napraviti što sam si zacrtao, čak možda i više nego što sam mislio. I u tom vremenu sam također napravio jako puno lijepih stvari, napisao sam jednu prekrasnu poruku svojoj supruzi, ohrabrio sam i izrekao sam joj koliko mi je bitna, koliko je prekrasna, koliko je nevjerojatna, koliko sam ponosan na nju. Neka kaže djeci, evo, da ako ih u zadnje vrijeme češće špotam jer sam umoran i premoren, da mi je jako žao, da ih iskreno volim, da navečer dok dođem sa polja, da ćemo posvetiti jednu večer nama, da će nam biti prekrasno, da ćemo uživati, da ćemo biti radosni, da ćemo se maziti, da ćemo se grliti. Evo, vjerujem da me Bog i dotaknuo zbog toga, zato je sam se odazvao i zato je sam se dao drugome i da mi je baš darovao i ispunio me radošću koja je bila vidljiva na meni, u mojemu životu i koja se prenijela i na moj posao i na moj život u mojoj obitelji. Tako da, evo, svatko onaj koji daruje od onoga što nema, iako mi to je prirodno da mi to zapravo bojimo se, nećemo, mislimo na sebe, sebični smo, to je zapravo korijen svega, sebičnost. Svaka bi dali nekome nešto u čemu sami oskudjevamo, ali upravo smo na to pozvani, upravo nas na to poziva Bog, upravo nas na to poziva Isus, kada u evanđelju stavlja za primjer sirotu udovicu. Tako da evo, promislimo malo o tome koliko često puta mi jedni prema drugima i u odnosima jedni s drugima zapravo darujemo samo od našega suviška, isključivo često puta samo od našega suviška. I to je žalosno. I trebali bi drugčije činiti. Pozvani smo na to da budemo drugčiji. Pozvani smo na to da izgrađujemo jedni druge. Tako da evo, nekako mislim da ovaj jučerašnji primjer u mojemu životu me još više potiče, mene osobno, da se oslonim na Boga i da se otvorim Bogu i da stvarno evo nastojim ne misliti na sebe, nego da sve više mislim na druge, ne samo na one ljude koji su dio moje obitelji, nego na ljude koje Bog stavlja na moj put. I jako važno u svemu tome je, jer bez toga, pa rekao bih, to nema smisla. Zapravo malo toga ima smisla, pa gotovo ništa. Ako ne govorimo istinu. Evo, i jučer sam u jednom trenutku neko bih rekao, ne možeš govoriti istinu sve posud. Pa vjerujem da je istina upravo dotakla tu djevojku. I nije se niti naljutila, jer se nije imala na što naljutiti, zato jer joj je govorio netko ko je autentičan, o kojem je očito, iako ja nju ne poznam, ona zna i čula je stvari o nama i prepoznala je iskrenost i radost u tom čovjeku i evo, kroz vlastiti primjer svjedočanstva, evo kako sam i sam to prolazio i kako i sam to prolazim,
ali je često puta vrlo jednostavno u našem životu, evo, shvatiti stvari i prepoznati ih, a kažem, korijen pa gotovo svih zala na ovom svijetu i gotovo svih poteškoća u našim životima je sebičnost. Tako da evo, trudimo se živjeti za druge i bit će sve manje te sebičnosti u našim životima i bit ćemo blagoslovljeni. Promišljamo malo o tome. Posebno u ovom vremenu, u ovom korizmenom vremenu gdje nas Isus potiče na zaokret. Razapnimo tu sebičnost, evo, na taj križ. Neka umre na Veliki petak i neka se uskrsne. Evo, neka uskrsne nešto novo u nama. Okrenutost prema drugima i misao o drugima i ljubav prema drugima koju ćemo širiti. Prvo u obitelji, a onda i prema svim drugima i svim ljudima koje Bog stavlja na naš put. Božji blagoslov, braće i sestre.